Danas uglavnom Opatijskom ulicom od ranog jutra tutnjale balinjere na tradicionalnoj balinjeradi. Dijelom uzbudljivo brzinsko natjecanje raznolikih jurilica kućne radinosti, a dijelom maškarana povorka u kojoj se predstavljaju putujuće konstrukcije, postala je prepoznatljiv vrhunac Opatijskog karnevala. 32. balinjerada u Opatiji okupila je više od 400 sudionika, 4 kategorije, monopatini, kariči, unuli, dvojki, amerikanska vozila. Veselo je, kao što vidite, vrijeme nam je lijepo, tako da sunce je poslužilo, toplo je i stvarno je divan dan u Opatiji. Nakon natjecateljskog dijela balinjerade uslijedila je raskošna povorka 9 lokalnih karnevalskih grupa. Slatina je nakon toga ponovno ugostila kukalku, opatijsku verziju sinjske alke. I ove godine natjecatelja bilo mnogo, a konkurencija žestoka. Mi smo grupa BMB, predstavljamo Žiča Ručka, napravit ćemo je nekih 2045. možda. Na balinjeradi smo nekih 10 godina. Mi smo Lola Bambinjola, u džiru smo od 94. I evo, kao što vidite, uopće nema promila u džiru i živio boost. U zabavnom dijelu programa nastupili su Duško Jeličić Dule, Bonaca i Mustafi. 32. leto, evo, 32. leta nam je lepo sunčano vrijeme, ja ne znam ča bi drugo rekao. Šušur je, kako će i sami vidite, živio pust i pusne u žance i pusni ljudi, boh i se. Balinjerada je i ove godine opravdala svoj pustni status jedne od najvećih atrakcija u ovom kraju. A veliki broj znatiželjnika, unatoč hladnoći, izdržao je i uživao do samoga kraja.